Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Radost ljubavi u braku. Emisiju u kojoj progovaramo o bračnim i obiteljskim tematikama, ali i problemima. Danas slušamo i vaš glas i to preko mail adrese na radost.ljubavi@laudato.hr ili na broj telefona ovoj kontakt emisiji u kojoj nas možete izravno dobiti 01 788 88 595. S nama je kao i prošla dva tjedna, odnosno prošla dva utorka, naš gost domaćin, možemo to tako reći, pater Vatroslav Arkin. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Kao što smo prijašnje dvije emisije počeli sa molitvom, tako ćemo i ovu početi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Isuse blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, s molitvom je nekako najsigurnije i početi i otvoriti ovu emisiju. A budući da smo prošloga puta već progovorili o familiaris konzorcio i nekako ulozi svećenika u životu bračnoga para i obitelji, ovoga utorka odlučili smo se nadovezati na to i ukratko progovoriti o biskupskoj važnosti u obiteljskoj zajednici. Sveti Otac Ivan Pavao II. U familiaris konzorcio, dakle u obiteljskoj zajednici, pobudnici, na prvom mjestu obvezuje i kaže: biskup je prvi odgovoran za pastoral obitelji u biskupiji, kao otac i pastir. On se posebno mora brinuti za to područje koje nema sumnje prvenstveno u pastoralu. Njemu treba posvetiti svoje zanimanje, brigu, vrijeme, osoblje, sredstva. No, nadasve on mora pružiti osobnu podršku obiteljima i svima onima koji mu u različitim biskupijskim strukturama pomažu u pastoralu obitelji. Osobito neka mu je na srcu briga da sve učini kako bi njegova biskupija sve više postajala prava biskupijska obitelj. Uzor i izvor nade za sve obitelji koje joj pripadaju. U tom okviru valja promatrati i stvaranje papinskog vijeća za obitelj. Koliko je papi bilo na srcu bila obitelj, to je izvanredno pokazao kad je osnovao papinsko vijeće za obitelj. Ono je ustanovljeno da bude znak kakvu važnost pridaje pastoralu obitelji u svijetu, a istodobno djelotvorno sredstvo koje pomaže i promiče obitelj na svim razinama. Hvala Bogu, neki od naših svećenika su bili u Vatikanu u tom institutu za obitelji. Vratili su se natrag, koliko rade, oni najbolje znaju, a i njihovi biskupi. Ja o tome ne kanim komentirati. Nedavno sam čuo, što me je silno razveselilo, da će nešto slično se osnovati u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Prema tome, Zagrebačka nadbiskupija, a to je svakako na čelu njen biskup prvi, a to je kardinal Josip Bozanić, sigurno da mu je na srcu svaka obitelj u njegovoj nadbiskupiji. Ali vjerujem da će širina srca i drugima
o biskupijama u Hrvatskoj, jer ova, možemo reći, stožerna nadbiskupija i biskupija sigurno pomoći da se oni također uključe i da dobijemo ono što je itekako važno za našu domovinu, čitavu našu domovinu. Mm-hmm. I u tom smislu imamo upravo njegovu božićnu poslanicu, dakle prije mjesec dana je izašla, gdje kaže obitelj je prva škola života. Tako da koliku važnost on daje tome, u prvoj točki njegovo pismo obiteljima ima u 8 točaka je razradio. Prvo je uvod o samom blagdanu Božića i već u drugoj točki počinje kardinal sa onim što je zapravo i iznašašće i preporuka, obitelj je kućna crkva. A mi svi znademo pošto idemo u crkvu. Ponajprije da se svi Bogu molimo. Tu nam je uključene sve generacije. Vidite, ako je obitelj kućna crkva i obitelj je crkva u malom, onda u toj crkvi, kao i u velikoj crkvi, kad idemo nedjeljom na misu, mora biti mjesta za sve članove. Dakle, tu se razbija ona uskogrudnost koja je, nažalost, desetljećima u Hrvatskoj provođena, mali stanovi da nema mjesta za djedu i baku. To sigurno da nije dobro i to je prema mišljenjima pape veliko osiromašenje za jedan narod kad se djedove i bake ne uključuje. U obitelj. U obitelj. Dakle, tu već i ovu radost ljubavi, encikliku naš kardinal već imenuje, navodi ju, a meni je posebno lijepa i važna da on u trećoj točki odmah govori molitva snaga obiteljskog zajedništva. Dakle, kao što smo počeli ovim s molitvom, evo u trećoj točki kardinal govori o molitvi. I to kakvoj molitvi? Kaže on, učiteljstvo crkve upućuje na istinu i potiče da si kršćanski supružnici snagom sakramenta ženitbe uzajamno pomažu postići svetost u bračnom životu i u primanju i u odgajanju djece. I ženitbene zajednice muškarca i žene proizlazi obitelj, kućna crkva, u kojoj roditelji trebaju biti za svoju djecu riječju i primjerom prvi vjerovjesnici, te njegovati zvanje prikladno za svakoga pojedinoga, a osobito skrbiti za ono sveto. Tu citira Lumen Gentium, 11. točku. Obitelj sudjeluje u životu i poslanju crkve. To čini svojim sebedarjem, živeći kršćanski svoju svakodnevicu i sudjelujući u molitvi, posebno kada je ta molitva zajednička. Dakle, po zajedničkoj molitvi se Bog nastanjuje u obitelj. Dakle, evo ga odmah na početku. Kaže, muž i žena zajedno, roditelji i djeca zajedno, u svim životnim okolnostima, kao otkrivanje Božjega plana i osluškivanje njegovih nadahnuća. Kad gledamo zadnje pape, to je već kod Ivana Pavla II, evo njegovu
encikliku, pobudnicu i analiziramo, vidimo da je 94. već on u pismu obiteljima. To je jedno vrlo interesantno. Dakle, on kaže, želim da to bude susret sa svakom pojedinom obitelji. I u četvrtoj točki tog pisma opet navodi molitvu. I to kaže, Isus je rekao, gdje su dvojica skupljeni u moje ime, tu sam ja s njima. Dakle, po molitvi se Bog nastanjuje u obitelj. Evo ga, misli Ivana Pavla II. I naše kardinala se tu isprepliču, upotpunjuju, obogačuju. Zato je, kaže naš kardinal dalje, dakle, muž i žena zajedno, roditelji i djeca zajedno. Pred očima su mi moje večeri kao djeteta, kad smo tata i mama i nas petero zajedno nakon večere molili. Dakle, to zajedništvo i ono što je Sveta majka Tereza rekla, obitelj koja zajedno moli, zajedno i ostaje. Nama se svaka treća obitelj ruši, razbija se. Zašto? Jer nema Božje prisutnosti u njemu. Od tuda treba... I kad sa onima koji su u krizama, kad mi dolaze, bilo da su u rastavi ili pred rastavom ili nakon rastave, početak spašavanja obitelji ide ako prihvate zajedničku molitvu. A znademo, za zajedničku molitvu ne mogu posvađani moliti. Moraju se pomiriti. Ako su možda bili napeti jedno i drugo. Dakle, već su dvije, rekao bi, sržne stvari stavljene u temelj i zato je i tekako važno da se to njeguje u obitelji. Onda neće biti i povišeno, manje će biti povišenog tona u obitelji ako se zajedno moli. Jer molitva smiruje. Nježni razgovori smiruju, a muža i žena i treća točka bračno darivanje, dakle, smiruju, povezuju. I to sve što sada govorite, evo naši gledatelji već znaju, te tri točke su možda počeli usvajati i u svoj svijest primat, međutim mnogi od njih već imaju pitanja i neke svoje probleme. Mi smo za ovu emisiju otvorili mail adresu za sve one koji ne žele ili ne mogu nazvati u ovo vrijeme. To je mail adresa radost.ljubavi@laudato.hr i pristigli su nam neki mailovi sa konkretnim životnim situacijama. Evo, prvo od njih je od naše gledateljice koja pozdravlja i kaže: hvaljen Isus i Marija, u braku sam pola godine. Kad smo se vjenčali, muž i ja smo tada zajedno bili 9 mjeseci. Hodali smo u čistoći bez poljubaca i dodira. Međutim, tek u braku sam saznala da sam samo ja živjela pravu čistoću. On je cijelo vrijeme gledao pornografiju i samo zadovoljavao se. Bračno darivanje imamo često u braku. Moj problem je što on ne zna kako biti nježan, to jest često je pri tome grub i da ne kažem sebičan. Pokušavam ga naučiti kako biti nježan, ali on to ne zna. Mislim da nam je bila greška što u tom vremenu hodanja nismo imali i duhovno vodstvo. Mi smo zajedno molili i molimo zajedno u braku, ali mislim da on jednostavno u tom vremenu hodanja nije naučio izmjenjivati nježnosti. Pitanje je, može li se hodati u čistoći bez duhovnog vodstva? Ja mislim da vrlo teško. Vidite, i zato je potrebno da su nam svećenici osposobljeni za taj rad. Zato pozdravljam i daj Bože da ovaj institut što prije proradi. Ali još bi jednu stvar tu dodao. Kad se radi tko to, svećenik je po službi, evo odmah nakon biskupa, papa obvezuje svećenike da rade s obiteljima. Da bi svećenici mogli obitelji pomoć, oni sami moraju biti prvo ljudi molitve. Ne ide, ne ide, to je uvjet da mogu drugima pomoći. Dakle, tu ih trebaju svećenici obitelj usmjeravati. Ove tri točke naglašavati, pogotovo onu prvu, jer ova treća će doći ako je prva i druga stavljena u temelje.
Zato je silno i sada što postoji jedna divna mogućnost da nam se svećenici više angažiraju, što papa zahtijeva, da se više angažiraju što je potrebno, da imaju za takav posao vremena. A sad imamo lijepi broj katehista. Nek se oni bave katehezom. A ovaj rad s obiteljima, mislim da je tu svećenik nezamjenjiv. Dakle, tu, od tuda bi sigurno trebalo educirati, treba svećenike već za vrijeme dok su bogoslovi da se pripreme za rad s obiteljima. Jer o tome ovisi sudbina čitavog naroda. Ja bi ovoj majci koja je ovo iznijela otvoreno i jasno savjetovao da bude strpljiva, jer sad neka nastoje da svu pornografiju izbace, da bi svoju maštu čistili i on i ona, koliko do toga, a ona se najbolje čisti čistim slikama. Zato vidite, imamo evanđelje. Sva četiri evanđelista govore o muci. Razmišljanje o muci Isusovoj. Razmišljanje, imamo prekrasnih križnih puteva. Te slike su jedine kadre maštu smirit. Čistoća se čuva, to je tradicija crkve katoličke stoljećima da se izbjegava prigode. Dakle, pornografija, svi oni mediji koji na tome području raspaljuju, dakle, ljudske strasti, da i bježimo. Svi moramo bježati. Nema tu netko je jak, pa sad će se on izložiti. To su zablude. Crkva ima preveliko iskustvo da će na takve floskule nasjedati. A što kažete na drugo naše pitanje? Ista te gledateljica kaže, može li se prekinuti pupčana vrpca muževa s majkom za vrijeme braka i na koji način? Ista gledateljica koja je postavila prethodno pitanje. Nažalost, te pupčane vrpce i opet im treba pomoć svećenika tu. Zašto? Jer muž će imati drugčija gledanja. Žena drugčija, a on treba oba gledanja uskladiti, pomoći im da oni zaista budu jedno srce, jedna duša. Vidite, mnoge mame su se vezale u sinove jer se nisu sa muževima vezale, svojim muževima. Kad se žena zdravo veže uz muža, ona će svoga sina ili sinove neće uzurpirati. Kćeri se u toj igri prije od tepedu od mame i izvuku se, ne dozvoljavaju mami. A sinovi su slabi, oni su vezani uz mame, a zato je važno čisto hodanje, kroz čisto hodanje, ni za ruku i bez poljupca, odreže ga duševno od mame. I nakon vjenčanja, ko je njemu, na prvom mjestu je gospodin Bog, jer Bog je povezao. On ih veže u zajednicu ljubavi muškarca i žene. Bog je na prvom mjestu, onda su jedno drugome. Dakle, mužu je prvo žena, a ne mama. Takvi lopovština, bi rekao, ima jako puno i u našem narodu, gdje mame misli, kaže, ženu možeš naći drugu, a mamu ne možeš. To su zablude. To su floskole koje su neispravne. Muž pripada ženi i žena mužu. Zato je silno važno kroz hodanje da oni postaju najbolji prijatelji. Mama nek cvili, nek se veže uz oca, a ne uz sina. Sin mora biti slobodan. Ono što je lijepo jedan rekao kad je primijetio kako je mama vezana uz njega, onda je rekao, mama, ti uz tatu, ja uz ženu. Vidite, ali šta je? I priprava je bila da on smogao snage da mami... Jer
to nije dobro da snaha kaže, jer će joj ova zamjeriti do smrti. Dok ako joj sin kaže, okrene se jer je ista krv, ona će preći preko toga. Neće joj biti ugodno, ali je to jedino spasonosno. Kako će shvatiti? Još jedno pitanje imamo. Kaže, pitanje je ljubomore u braku. Kako se nositi sa ljubomorom? Ako su one tri točke sržnje, one su kadre svu ljubomoru, sva zla eliminirati. Znači, ne bi trebalo biti... Pazite, ako oni zdravo žive i onu treću točku, bračno darivanje, onda će oni, to je jače od svega zla, od tuđih žena, od samobluda, od pijanstva, kocke, droge, društva. Dakle, to mora biti zdravo. Kad je to zdravo, onda je to snaga koja ih povezuje i daje im milost da budu jedno uz drugo, da jedno drugo štite. I na toj njihovoj toplini, koja je duhovna, duševna i bračna, povezane sve skupa, to je jače od svega zla. I to kad vidim na mladim obiteljima, koliko su sretne. Kad mi ti mladi muževi sa radosnim licem dolaze, jedan mi je nedavno rekao, kaže, pater, da sam znao da je tak lijepo u braku, već bi se davno oženio. Zašto? Ali gledam tu ženu, pratio sam ih, vidio sam prije braka, to je bila u sivoj boji mlada djevojka. Ona je sad kao žena procvala, dijete dolazi. Dakle, ono i on radostan i ona radosna, sigurno da u takvom ambijentu će rasti i radosna djeca. Mi ćemo još jednom podsjetiti naše gledatelje da nam se mogu uživo javiti na broj telefona 0178 88595 i postaviti konkretno pitanje, situaciju ili možda reći svoje svjedočanstvo u emisiji Uživo. Do tada čitamo vaše mailove i poruke koje smo dobili preko radost.ljubavi@laudato.hr. Još jedan... možemo to tako reći, problem, odnosno pitanje imamo za vas. Ide ovako, kaže, pater je u jednom intervjuu rekao da bračni parovi koji su čisto hodali u braku nemaju problema nego samo brige. Kako to popraviti u braku gdje je došlo do obraćanja tek poslije, odnosno nakon nekoliko godina braka i grešnog hodanja? Znamo da Isus čini sve novo nakon iskrenog pokajanja i da je njegova milost velika, no što bi bračni par još mogao poduzeti da riješi te probleme koji su posljedica grešnog hodanja? Dakle, to se samo može liječiti uz Božju pomoć. I zato ovo što sam uzeo da govorim o kardinalu koji nam je dao o molitvi, ja ću nastaviti ovu njegovu treću točku koja mi je vrlo važna. Kaže ovako. Dragi vjernici, ima predivni primjera takvih obitelji, dakle gdje zajedno mole. A ovo božićno vrijeme prigoda je da se i drugi odvaže krenuti takvim putom zajedništva. Evo, odgovor daje vam kardinal. On je ipak tu najkompetentniji u Zagrebačkoj nadbiskupiji da vam dade jasan odgovor. Prihvatite ga, dakle, u zajedničkoj molitvi. Isus je s vama, on moli nebeskog oca, on vas je povezao, on vas neće ostaviti. Izvrsno. Dakle, tu je nada. Kardinal nastavlja. Ondje gdje postoji neka suzdržanost, možda i nelagoda, upravo je ovo vrijeme prikladno da se otkrije tu blagodat na koju nas poziva Krist i u kojoj nas crkva podupire. Dakle, mi u ime Kristovo u crkvi podupiremo obitelji. Kaže kardinal, molitva općenito, a posebno zajednička obiteljska molitva, unosi svježinu i obnavlja odnose, rješava poteškoće i pomaže i nositi vedra duha, jer se Bogu dopušta da bude u obitelji. Dakle, ono što je Ivan Pavao II. Rekao, 94. već, Bog se po molitvi
nastanjuje u obitelj. To je božanska snaga, sve đavole i sva zla se jedino može uz Božju pomoć prevladati. Znači, obiteljska molitva je ključ. U tom nastojanju svaki osjećaj dobiva na vrijednosti. Razgovori postaju sadržajni i osmišljeni, a pronalazi se i put do oproštenja i pomirenja. Ako su se možda trenutačno prije molitva pomirili, a još u njima je još ostalo žalaca i žalaca, evo ovo pomaže zajednička molitva da se i to prevlada. Evo, imamo još jedan poziv na telefonu. Hvaljen Isus i Marija, tko je s nama? Uvijek je Franja pri telefonu. Franjo, dobrodošli u emisiju. Izvolite. Evo, imamo jedno pitanje. Da pater malo objasni o čistoći u braku, što to podrazumijeva. I drugo, valjani razlozi odgađanja trudnoće u braku. Hvala vam lijepa na pitanju, Franjo. Hvala. Pozdrav. Pozdrav. Dakle, čistoća u braku sve različito tumači i različito se o tome razmišlja. Dakle, bračno darivanje mora biti prirodno. Kad muž i žena vide da bi bilo dobro da odlože dolazak novoga života, onda ono što smo dobili sa Billingsovom metodom, a mogu vam reći da sam upravo Billings se 74. pete, kad su bili u Slavonskom Brodu i u Hrvatskoj, direktno slušao kako je ta gospođa Billings, oboje su, saznao sam da su oboje već pokojni, kako je ona predivno rastumačila te probleme. Dakle, ona kaže ovako: dok je suša, nema života. Kad je vlaga i kiša, onda je život. Dakle, ciklus ženin su na taj način protumačili. Zato je važno da te cikluse same već djevojke prate kako bi sutra, kad bude trebalo, da žive jednu zdravu čistoću. U to vrijeme, kad ne smiju imati darivanja, posvetit će se više molitvi. Dakle, tu je pomoć i opet zajednička molitva. Nek se suzdržavaju tih tjelesnih nježnosti u te plodne dane. Kad to prođe, onda opet nastave jedan zdrav bračni život. A koji su valjani razlozi za odgađanje trudnoće? Je li to subjektivno? Hoće li ljudi to zloupotrijebiti? Pazite, to određuje svaki pojedini par. To ne može netko sa strane nametnuti. Ni roditelji jedni i drugi. Znate kako je žalosno? Kad mladi par primi drugo, treće ili četvrto dijete, onda roditelji jedni i drugi pritisak, bijes iskaljuju na svojoj djeci koja su već roditelji. I dalje to je, sad tu je pitanje, zašto se takve bezobraštine dešavaju? Dešavaju se sa više razloga, može biti. Može biti da su se roditelji nemaju zdrav brak, onda i oni trebaju doći na reviziju i na razgovore. Ali također, možda se i oni imaju savjest opterećenu, pa zbog te opterećenosti pritisak rade na mlade ljude. I takvi slučajeva sam imao, neću imenovati, ali se to dešava. Zašto? Jer i savjest opterećuje. Neka se dobro ispovjede. Hvala Bogu, imamo svećenika, tu je ispovjedaonica. Umjesto da pomognu mladi par, da nam domovina procvate, da žene mogu više rađati, ali tu bi spomenuo čestitku javno gospodinu Bandiću, gradonačelniku, koji je ženama sa trećim djetetom daje mjesečnu plaću da mogu se djeci posvetiti. I hvala Bogu, mnoge mlade majke sa troje i više djece ostaju kod kuće i taj odgoj
Ja gledam ga u primjerima, je neusporediv od onog odgoja gdje mama nije kod kuće. Gdje je vrtić. Bogu hvala. I daj Bože da bude na razini cijele Republike Hrvatske. Daj Bože. To bi, ali mislim da bi to Hrvatska mogla i trebala u svim županijama provesti, jer mnogi novac se rasipa. To su kritike govore. Ne trebam ja to posebno kritizirati. Ali mnogi novac koji ljudi daju kroz porez ili na druge načine, može se ovdje savršeno upotrijebiti. Zašto? Pa ta djeca će sutra penzije isplaćivati starijima. Isplaćivati starijima. Da. Zar je potrebno da nama dolaze sa različitih kontinenata ljudi, a imamo svoje, a svoje smo istjerali. Tu je neodgovornost, vidite, tu je kućna neodgovornost. A ta kućna neodgovornost je posljedica što mame nisu u kući, što mame ne odgajaju. Jer samo mama zna kako treba s djetetom postupiti. Ona ima mjeru i pomazit, ali i lupit kad treba. Evo, pozivamo sve naše političke dužnosnike od gradonačelnika, župana pa i onih viših instanci da malo osluhnu potrebe svoga naroda i čežnje obitelji da budu na okupu. A mi imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Marin je pri telefonu. Čujemo se. Čujemo se. Dobrodošli u emisiju. Izvolite. Hvala lijepa. Evo, lijepo vas i slušati. Imam jedno pitanje za patera Frkina. Dakle, zanima me je li čuo za Exitus program, program za muškarce koji se provodi na Kaptolu pod okriljem Franjevaca. Zanima me što misli o njemu. Zanima me također da li smatra i što, kako komentira krizu muškaraca u katoličkoj crkvi, gdje se kroz Exitus program lijepo vidi da mnogi mladi ljudi vape za nekakvom vrstom duhovne pomoći, i smatra li da više svećenstva i naših redovnika treba biti uključeno u taj program, tako je, kako bi upravo u smislu nekakvih duhovnika jeli slično pomogli cijelom programu i našim mladim sugrađanima, našoj braći, jel? I tak, još jedno pitanje da ga ne bi krivo neko protumačio. Smatrali i mislili da su žene danas da žene danas pokušavaju preuzeti ulogu u muškaraca. Evo, to je sve. Marine, hvala vam na pitanju. Hvala vam. Marine, o ovom pitanju nisam kompetentan, jer sa patrom koji to provodi, ja o tom programu od njega nisam, ja čujem sa strane, ali s njim o tome nisam razgovarao. Drugo, reći ću vam, ima prekrasan film In Familia Dei, možete ga dobiti, Vlatko i Maja Tenšek. Pogledajte vi to pod, dakle, žena i muž, kako taj problem u zajedničkom razumijevanju, kako ga lijepo, prekrasno rješavaju. Dakle, tu imate odgovor, sasvim konkretan. Ali kažem, ovo ne bi bilo lijepo da ja govorim o tome što ne znam. Ali u načelu program koji uključuje post, askezu, molitvu redovito i nekako odricanje od sebe je... A sve ono što je dobro, što iza čega crkva stoji, i ja stojim. Prema tome... A ono pitanje o muževnosti i ženstvenosti, odnosno... Ma ne treba, svaki ima svoju ulogu. Ja više naglašavam prvi dio u knjižici koju sam napisao, Hodanje i brak, a u drugom dijelu knjižice govorim o tim razlikama muško-ženskima, ali i ima knjiga koja je izašla prije valjda 20-ak godina, gdje se o toj diferencijalnoj psihologiji, ali ona je i sa fiziologijom povezana,
a to je knjiga Poslanje žene. Predivno je u uvodu gospođa Liljana Matković, koja je prevela iz Francuska tu knjižicu, rekla ovo o toj knjižici koju je napisao Paul Tournier, švicarski psihoterapeut. To bi trebalo par sto tisuća snimit da se dadu i parovima, ali i svećenicima. To je zapravo prva hrvatska diferencijalna psihologija. Bez tih poznavanja svećenik ne može efikasno pomoći obitelji koja je u krizi. Dakle, i sam znam, kad su me liječnici brodski upozorili, jer sam vidio da trebam poznavati fiziologiju različito muško-žensko, ali sam vidio ne samo fiziologiju, nego i psihologiju koja je sa fiziologijom povezana, onda mi je liječnica rekla, pater, najbolju ćete naučiti kad s parom razgovarate. Tako da sam ja prvi godina, a i sad moram razgovarati, moram i sad slušati, jer svaka obitelj ima svoju boju koju druga nema. Zato je dok nastojim ono dat do čega sam došao, dotle u isto vrijeme i oni mene izgrađuju, oni nova iskustva, to je bogatstvo, to nije osiromašenje, da svećenik sluša i bračni par. Znači, od svakoga nešto i naučite. Ma, i naučim, uvijek. Ne. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvala, uvijek bio hvaljen kako ste. Izvršno. Ovako, ja bih pitao, prata, stavo mi se, malo prije sam čuo kako fali djece, kako će nam danas sutra penzije zarađivati. Sve to i tu oko čistoće braka. Pa ga pitam, da li bi trebalo podržati, a on to zna sigurno, za neokatakomenski put koji reklamira puno djece i čistoću prije odaja, prije braka. Evo, toliko ako... Taj katekumenski put ja podržavam jer vidim dobre plodove toga. Evo, to vam je najkraće što vam mogu odgovoriti. Hvala, hvala vam. Pazite, ali je stvar u tome da ljudi premalo znaju ono što je u tom katekumenskom putu zdravo, pa neke valjda ekscese. Znate, ja ću vam sad indirektno odgovoriti. Dolazi mi žena i ona meni govori kako ona ima jezike, govori i tak dalje. Ma daj, molim te, s mužem se svađaš. Ti sad nekakve jezike Duha Svetoga imaš. Ja takve stvari preskačem, uopće ni ne odgovaram, nego konkretnu situaciju, konkretne nevolje koje ima ona i njezin muž jedno s drugim. To rešavaj. Dakle, ovo što se tiče toga, dakle, različita su gledanja, ali ja sam mnoge stvari pozitivne čuo i zato sigurno podržavat ću. Neću govoriti protiv toga. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala i vama, Bog. Lijep pozdrav, doviđenja. Zapravo je bitno i u tome u kojoj god zajednici da jesmo, da živimo opet ove tri točke na koje nas, evo, vi pozivate. Nema drugog. Jer džaba nam ako smo, evo, želimo biti s Bogom. I posljednji puta u emisiji smo imali taj primjer gdje je žena govorila kako rado priča s Bogom, rado ide na misu, a zapravo kod kuće ne vodi ni baš razgovore sa svojim mužem. Hvala lijepa. Da. Skrati u crkvi, a povećaj u kući i razgovore, bit će ti zadovoljan muž i djeca i ti ćeš onda biti konačno zadovoljna. Ne? Da, u tome je velika stvar, jer imam osjećaj da dosta žene pogotovo možda vole ići po duhovnim obnovama. Je, onda je muž doma. A kod kuće malo zanemare taj dio. A ne, prvo ti je muž, a onda, i to najbolja molitvena zajednica je muž, žena i djeca u vlastitoj kući. Kako je rekao kardinal. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Slušamo vas. Dobar večer. Dobar večer. Recite mi kako se može uskladiti majčinstvo i karijera? Evo, to me zanima. Najbolja vaša karijera je majčinstvo. To muškarci nemaju. Jer vi kad imate dijete pred sobom, svako novo dijete je novi svijet.
A ono što ste kroz studij stekla, gdje ćete bolje investirati i korisnije nego u svoju djecu? Da budu čestiti ljudi. Jer ne zaboravimo, nije dosta rodi dijete, treba ga i odgajati. Božje zapovjedi mama kroz odgoj unosi u djecu. To je ono predivno. I dobivate sređene ljude. Zašto toliki nered u našoj domovini? Zbog ljudi neodgovorni koje matere nisu odgajale. Mi smo nakon Drugog svjetskog rata daleko bolju poziciju imali, makar su i komunisti bili. Imali su kućni odgoj. Prije su toga dobili od svojih matera. I oni su svoje matere poštivali. Ja znam jedan rođak, svaki Božić, a na visokom položaju je bio, neću ni spomenuti, došao bi svoju mamu na badnjak posjetiti. Dakle, tu je bila kvaliteta. Mi smo, situacija je razvodnjena, ali karijera, prvo ti je karijera tvoja obitelj, tvoj muž na prvom mjestu, onda s njim djeca, a prirodno je da je svaki muškarac sretan da može sebe, ženu i djecu izdržavati materijalno. Kao i svaka mama. Čast karijeri, ali prva ti je karijera majčinstvo, dakle prvo te treba tvoj muž, a onda tvoja djeca. Zajedno to ja ne dijelim, niti se ne smije dijeliti. Dakle, čast karijeri, ono što ste stekli, znanje ti uvijek može dobro doći. Kad sam se ja pripremao i kad mi je u pitanju došlo da li će me rediti ili ne, onda mi je sluga Božji pater Antić rekao, kaže, moli od poglavara da ti dadu da završiš fakultet, jer će ti znanje uvijek dobro doći. Poslije su oni sami odlučili da me rede, da postanem svećenik. Jer sam 7 godina nakon mojih kolega ređen. Moji svi kolege su već zlatne mise imali, meni još par godina treba. A neka vas. Ali ništa, to ima vremena za to. Neka. Dakle, to karijera, dakle, znanje koje čovjek stekne kroz studij, ne zašto ne bi djeca imali mamu s doktoratom. Neka. Nek ima. Neka. Imamo još jedan poziv, pitanje je mnogo. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Tko je s nama? Ovdje je gospođa Krujina Sana. Dobro nam došli u emisiju. Slušamo vaše pitanje. Evo ovako, imam brata, on živi u Njemačkoj, 55 godina je bio u braku sa suprugom, vjenčali su se, ona je poslije bila jako teški bolesnik i kada su oni išli na vjenčanje, ja sam našla u njihovom ormaru tako puno vrački jer njena je baba bila velika vračarica. I sada ja ne znam da li je to sve ovaj, oni nisu nikada u crku išli ni se ispovjedali ništa, kad je ona umrla sad 10 mjeseci ima, on je nju otpremio pravo kršćanski u crkvi i misa bila i sve, i od taj puta on vam ide svaku nedjelju u crku i za Božić se ispovidio i ne može on da ne ode nedjeljom u crku i tako sve je ono lijepo. Ali on još uvijek drži na njegove njedene kljake u čošku što je ona na njih išla i on njih grli i ljubi i on svaki dan po 3-4 puta ide na groblje tamo jauče. Da li njega te vračke još uvijek drže? Izgleda ja ne... da ga drže i on bi to sve trebao spaliti, izbaciti iz kuće i to bi bilo dobro da svećenik blagoslovi temelje te zgrade, njihovu bračnu sobu, dakle, tu je toga zla ima i u našoj domovini, ne samo u Njemačkoj. Je, ali to je sve što je bilo, to je bilo u Hrvatskoj. Ovaj, ja sam to htjela baciti i spaliti. Ja sam našla u ormaru jednu novu gazu i ona je bila na sredini krvava, suha, krv crvena i sva je bila svrkana i samo je jedan nit držao te krpe.
šta nije pukla. Ja sam htjela spaliti, pokojna mama rekla ne vrati to nazad, da ne bi ona napravila, ne bi brat poludio. I tako je to ostalo. Onda je tu bilo svega i svašta. Oni su otišli za Njemačku i ja sada ne znam da on toliko, ona da je ona bila divna žena, ona je voli strašno pila i sve, a da on toliko za njom gine, ja vam to ne, to ja ne mogu, ja ga preporučujem dragom Isusu i Bogu i molim. I nema vam druge, jer vaš brat vas neće poslušati, znate, to, vi niste za njega autoritet, to je problem. Ja to njemu ne smijem ni reći da je on pun vrački. Je, ali čujte, šta sada? Vi molite, jeste vi u braku? Jesam i baš čuvam u mom braku reći samo kratko. Zato vi svoj brak čuvajte, od ovih vrački bježite. I te vračke treba sve spaliti, izbaciti. Ja mislim da je to sve spaljeno još kad je u Hrvatskoj kuća izgorala, ali da li je ona ovdje radila šta u Njemačkoj, to vam ja ne znam. E pa ne znam nije. Da, samo to. To vam je to. Molitva nam preostaje i briga za vlastiti brak, evo za svog brata, to što ste rekao. To je. Vi njegujte zdravu ljubav sa svojim mužem, a onda je to najbolji način da i svoju djecu sutra za sretan brak pripremite. Moja su tako dijete sretno. Ja svaki dan molim se za njih, preporučujem u crkvu, idem krunica, molim što god posloje. Sad, malo pazite tu, to se konzultirajte malo s mužem, da li tu i pretjerujete. Znam, ali znate šta, moj muž je imao teške operacije, ali on vam samo šuti i ja uvijek kažem, ajde sad se prekriži kad ideš jesti, zahvali dragom Bogu kad legneš sve. Ono samo što, ja ne budete, znam da... Budete možda malo više i mislim da bi trebalo biti više da budete uz njega i uz djecu u kući vašoj. Vi ste crkva u malu. Mi smo sami nas dvoje, sami smo mi ovdje. A sami ste sada. Sami smo i ja njemu pružim sve šta od Bože ljubavi je. I perem ga i ma sve šta god želi ja mu pružam od sebe. Eto. Gospođo, želimo vam puno Božeg blagoslova i evo neka vas prati zagovor Marin, što reći. Molite i za brata i držite svoj brak. Kažu da je neka vas kod žena ključ. Čuva. Tako je, mila majka Bože. Hvala na pozivu. Puno hvala, puno Bog. Pozdrav, Bog. Je li to istina, pater, da žena ipak drži taj ključ braka? Odnosno da ona je pokretač u smislu da ako nešto... Naš narod nije glup. On je vrlo inteligentan i kad su ona deviza da žena tri ugla drži, ako žena ne drži, sve se raspada. Raspada se. Evo još jedan poziv. Hoće li to biti žena ili muškarac? Hvala, nisu si Marija. Dobar večer. Malo prije sam zvala u vezi karijere i majčinstva, pa sam vrlo brzo prekinula. Međutim, slušala sam odgovor i ima jedno pitanje koje mene zanima. Nisam zapravo shvatila između redaka. Ako je ženino mjesto pored muža i prvenstveno pored djece, a zna se koliko vremena oduzima završavanje doktorata ili građenje karijere, ajmo to reći u takvom smjeru, na koji način pronaći vrijeme i za dijete, i za muža, i za taj doktorat koji ste rekli da treba biti u službi djeteta? Dakle, kada to napraviti, ako sve počiva na ženi? Ja, to je jako teško, vidite. Zato vas pitam kako, jer ako govorimo o tome da se žena treba obrazovati, to mislim da se slažete s time. Slažem se. Kako naći zajednički jezik, kako sve to uskladiti? Evo ga, ja ću vam odgovoriti što je papa napisao Ivan Pavao II. Kaže ovako. U ovoj enciklici 81. što je izašla. Kaže ovako. Ako i ženama treba biti priznato pravo da kao muškarci obavljaju različite javne službe, društvo se ipak mora tako strukturirati da supruge i majke ne budu konkretno prisiljene raditi izvan kuće, te da njihove obitelji mogu dolično živjeti i napredovati i onda kada se one sasvim posvete svojim obiteljima. Ja znam primjere gdje su žene liječnice
ostavile karijeru, posvetile se muževima i djeci. I sretne su. Znate, ma da, ali država u kojoj živimo nije takva da možemo živjeti od jedne plaće. Čujte, to ja ne mogu, taj financijski dio ja ne rješavam, to rješava država. Ali naravno, ovaj evo dio, postavljam vama pitanje. Dakle, jedna plaća je premalo za jednu cijelu obitelj. Gledajte, to ćete najbolje, to vam bolji savjet će dati muž, to su brige. Moje je kao svećenika da pomognem obitelji da ne živi sa problemima. A probleme, ja, ono što me jedan muž vrlo lijepo uputio, pa prije valjda 40 godina, kad sam ga pitao kako ste, a šestero, sedmero djece su imali, on je imao jedno srednje zaposlenje, žena je bila kod kuće. Rekao mi je, imamo brige, ali nemamo probleme. Ako vi s mužem riješite probleme, da nemate probleme o kojima sam govorio prije, velike da, brige... Naravno, to vas razumijem, ali evo, svačam da ne možete odgovoriti možda na pitanje na koji način premostiti financijske prepreke u životu i u obitelji, ali eto, hvala vam lijepo na odgovoru. Smatram da ipak jedna plaća premalo. Hvala vam lijepo. Pazite, vi sa, to ćete vi najbolje s mužem, ja nisam tu kompetentan. Hvala vam na pozivu, ali isto tako, pater, svjedok ste da su obitelji, pa evo, u Zagrebu kažu često, joj, vi imate status majke odgajateljice pa ste ostali kod kuće. No, izuzmimo sad Zagreb, jer vjerujem da je mnogo žena ostalo kod kuće i prije toga statusa, iako je on veliki blagoslov, no ima obitelji s kojima ste se susreli gdje te druge plaće nema i gdje se opet živi što od rada muževljevog, velikog rada, da, što od Božje providnosti. Jasno, treba imati. Ja znam kako je nama bilo teško za vrijeme Drugog svjetskog rata. Nas petero. Radili su roditelji dan i noć, ali su i molili zajedno. Vidite, tu je, mama mi je znala reći da joj je tata rekao, mama, ak nam je teže, više molimo. Dakle, ali su i radili. Otac je imao krvove ruke i ništa mu teško nije. Bilo zašto nisu problema imali. Oni su se zajedno razumjeli, bračni život su zdrav provodili, a ovo sve drugo je bilo sporedno. Zato su uvijek veseli bili. Nama trebaju vesele obitelji. Dakle, ne moramo sve imati. Ljudi bi htjeli sve imati. Ne može. Ali ako stave naglasak na prave vrednote, da žive skladan brak, povezani s Bogom i njih dvoje povezani zdravom bračnom ljubavlju, ma sve ovo ostalo ti je sporedno, sve ostalo se prevlada. Da se prevladati. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek bio hvaljen. Marija pri telefonu. Dobro došlo. Ovako, evo, pitanje za fratra. Ja sam majka petero djece, naravno muž, evo ide, sve funkcionira. I par puta je naglašeno kako je majka, znači drži tri ugla kuće, glava obitelji, ključ, kao što ste vi rekli. A moje pitanje je, evo, da nam malo isto pojasni našim muževima, što je njihova uloga u životu, u obitelji, u odgoju djece. Mislim da se i oni će se angažirati koliko mogu. Ja ne znam kad vaš muž dolazi kući iz radnog vremena, ali sigurno da je to područje gdje bi vam itekako, vidite, pomoć bila svećenik koji vas prati i muža i vašu obitelj, da vam pomogne netko sa strane kako da uskladite i njegovo radno vrijeme, a također i u obitelji da bude uz vas. Znate, to ja znam, to treba muževima naglašavati. Dok ti ne moraš biti na radnome mjestu, skrati da budeš uz ženu, jer ženi je važna tvoja prisutnost. Kao što je djeci važna kroz veliki dio dana mamina prisutnost, tako je ženi potrebna prisutnost muža da bude i ona treća točka, bračni život, da bude kako treba. On si mora
dakle, ženu pripremiti i za onu treću točku. Ali ove dvije pripremaju to. Dakle, povezani njih dvoje i molitvom i nježnim razgovorima, ali tu su sad i djeca koju se ne smije isključiti. Dakle, zajedno kad dođe kući, da on onaj dio kojega može ženi olakša. Da bude tu. Da bude prisutan. Evo, nadamo se da je naša gledateljica zadovoljna. Vas sve pozivam koji ćete zvati da malo samo smanjite svoje TV prijemnike tako da vas bolje možemo čuti, a možete nas slušati i naš odgovor u slušalicu ako ćete ostati na liniji, tako da znate da je lakše i nama i vama koji gledate. Još jedno pitanje stiglo nam je elektroničkim putem. Glasi ovako: molim da pater malo pojasni kako komunicirati s vlastitim roditeljima kad se stupi u brak. Tu se ljudi najviše ranjavaju jer odnosi nisu dobro posloženi, pa onda i komunikacija šteka. Dakle, na to pitanje je papa dao odgovor. Nisam zato, to je nauka crkve, ne moja, da mladi bježe od roditelja. Nek budu, mnogi su se u kredite zakopali, a imali su i kuće i stanove kod roditelja. Pobjegli su od njih. Ali roditelji, vidite, dakle, ne bježat od roditelja, dakle, od djede i bake. Ali djeti i baka moraju poštivati samostalnost mlade obitelji. To se često krši i onda su mladi ogorčeni i onda bježe od roditelja. Ja to ne odobravam, ali ne odobravam ovo da se oni u svaku stvar petljaju. Kad se mladi muž i žena nešto dogovore, izvolite poštivati. Znači, mora biti zdrava komunikacija s obje strane. Tako je, s obje strane, ne samo jedni. Da jedni stradaju ili jednima je dobro, drugima ne. Ne. Tu je papa dao jednu ravnotežu, jer gledajte, nije rekao u ovoj točki jednoj, kad govori o starijim osobama, nije rekao vi mladi da se niste petljali što se deti baka dogovori. To se mladi ni ne petljaju. Ali se često djeti i baka, pogotovo bake, pehaju, kažemo mi Zagorci, ma dajte, prestanite, ti imaš svog muža, uz njega budi. Ono što je mladi muž rekao svojoj rođenoj mami. Ona se okrene, ona će zaboraviti. Neće se uvrijediti. Da je to snaha rekla, ona bi do danas pamti. Baš sam to htjela pitati. Znači, svatko treba, ako bude nevolja, iskomunicirati za svojim članom tako obitelji. Je. Mlada žena u svojoj kući, da njezini roditelji i braća ne gaze po njezinom mužu. To si ona mora izboriti. Kao i mladi muž, da roditelji njegovi i braća poštuju njegovu ženu. To si on mora u svojoj kući. Ono što je lijepo, jedan muž meni rekao i svjedočio je pred mladima, kaže ovako: u mojoj kući nema ona šta s mojima raspravljati. Ja raspravljam. To je zdravo i to je pošteno. Jer nitko se neće, jer je ista krv, oni makar imaju povišen ton, oni se ne boju svađali jer neće su povezani. Zamjeriti. A ako bi snaha nastupila, e, ona je ko bijela vrana među svima. Tako da on tu nastupa, štiti nju, štiti djecu. Svoju obitelj ima pravo, ali i dužnost. To mnogi muževi zaboravljaju, pa zato ti mamini sinovi dugo ostaju. Ali zato je važno to čisto hodanje da nauče njih dvoje jedno srce, jedna duša biti. Izvrsno. Gdje ćemo bolje od ove poruke za završetak današnje emisije? To je ono što trebamo svi zajedno živjeti. Hvala vam, pater, što ste bili danas s nama. Bogu hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji. Bilo nam je lijepo. Hvala što ste nas zvali i bili uz nas. Ako imate koje pitanje do idućega utorka, a ne možete biti s nama u ovome terminu, ili pak ne znate je li pitanje već bilo, slobodno nam pošaljite svoje iskustvo, svjedočanstvo ili pitanje na koje ćemo pokušati odgovoriti idućega utorka. I to na e-mail adresu radost.ljubavi@laudato.hr ili jednostavno budite s nama idućega utorka od 17 sati. Do tada, lijep vam pozdrav, Boži blagoslov i živite radost ljubavi u braku.